Dobrodošli. U ovom videu govorimo o Kirchhoffovim pravilima koja koristimo prilikom rješavanja složenih strujnih kola. Dakle, pod složenim strujnim kolom podrazumijevamo ona koja imaju čvorove, odnosno mjesta gdje se provodne žice spajaju. Dakle, primjer jednog složenog strujnog kola je dat na slici ovdje. Imamo dva Kirchhoffova pravila. Prvo, Kirchhoffovo pravilo kaže da je zbir svih struja koji ulaze u jedan čvor koji je dat ovdje, dakle kao ova tačka, jednak je zbiru svih struja koje izlaze iz tog čvora. Dakle, u našem slučaju mi imamo četiri struje, struja I1 ulazi u čvor, dakle I1 bi bila jednaka zbiru svih struja koje izlaze iz ovog čvora, a to je I2 plus I3 plus I4. Odnosno, možemo reći da je algebarski zbir jačina struja u svakom čvoru jednak nuli. E sad, da bismo odredili algebarski zbir, trebamo znati koji je predznak struje. I usvojeno je da se za sve struje koje ulaze u jedan čvor uzima predznak plus, dok se za sve struje koje izlaze iz čvora uzima predznak minus. Dakle, u našem slučaju mi bismo imali da je I1, budući da je tu struja koja ulazi u čvor, minus I2, minus I3, minus I4, jednako 0. Dakle, struje I2, I3 i I4 izlaze iz ovog čvora i njihov predznak će biti minus. Drugo Kirchhoffovo pravilo se koristi za jednu zatvorenu konturu u složenom strujnom kolu. Dakle, pod zatvorena kontura u smislu prosta kontura. I u ovom slučaju, dakle, ne bismo imali čvorove. Za jednu takvu zatvorenu konturu zbir svih elektromotornih sila će biti jednak zbiru svih padova napona u toj konturi. Dakle, tu matematički možemo iskazati na ovaj način. Dakle, ovo označava zbir svih elektromotornih sila bi bio jednak zbiru svih padova napona. Pod padom napona podrazumijevamo proizvod otpora i jačine struje koja prolazi kroz taj otpor. I svakako sad, da bismo ovo najbolje shvatili, lijepo vratiti jedan zadatak. I zadatak je prikazan na slici, dakle imamo strujno kolo i treba odrediti struju u svim granama. Dakle, mi imamo nekoliko grana. Kao što vidimo, imamo ovdje jedan čvor i odmah za ovaj čvor možemo koristiti prvo Kirchhoffovo pravilo koje smo naučili. Dakle, prvo Kirchhoffovo pravilo se odnosi na zbir svih jačina struja u određenom strujnom kolu. I dakle, mi prvo trebamo da odredimo kako će nam struje teći. Dakle, za elektromotornu silu E1 smjer struje, kao što smo već napomenuli u nekom od prethodnih videa, je uvijek ide od pozitivnog prema negativnom polu. Dakle, ovo je pozitivni pol, se odnosi na ovu dužu liniju kod izvora kod elektromotornog izvora. Dakle, I1 ima ovaj smjer, isto važi za I2. Dakle, ova struja ponovo teče od pozitivnog pola prema negativnom polu i imamo struju I3 koja prolazi kroz otpor R3. I dakle, mi se fokusiramo na ovaj čvor koji je dat ovdje i za njega bi, dakle, imamo jednačinu 1 koja bi bila, dakle, zbir svih struja koje ulaze u ovaj čvor, u ovom slučaju I1 i I2 ulaze u ovaj čvor, je jednak zbiru svih struja koje izlaze iz ovog čvora, to je samo struja I3. Dakle, svakako, sad ćemo to koristiti u narednim relacijama koje ćemo napisati. Sljedeće što koristimo jeste drugo Kirchhoffovo pravilo, a ono se odnosi na konture. Ja sam već označila ovdje dvije konture, dakle, jedna koja obuhvata elektromotornu silu E1, otpor R1 i otpor R3, i druga kontura koja obuhvata elektromotornu silu E2, otpor R2 i otpor R3. I dakle, pravilo koje
slijedi ovom slučaju, koji ćemo primjenjivati u ovom slučaju jest, dakle, smjer koji mi, smjer konture koji izaberemo je proizvoljan. Dakle, ja sam naznačila smjer koji je, prati smjer kazaljke na satu, ali dakle, možete koristiti drugi smjer, dakle ovaj smjer, obrnut smjer kazaljke na satu. Ono što je važno jeste da predznak elektromotorne sile uzimamo kao, dakle, pozitivan ili negativan, zavisno od tog kako naš smjer koji smo izabrali, da li prvo nailazi na pozitivan ili negativan pol. Dakle, kao što vidimo u našem slučaju, naš smjer će prvo naići na negativan pol, pa onda na pozitivan pol, i zbog toga je naša elektromotorna sila je jedan pozitivna. Dakle, ukoliko smjer konture koji smo izabrali prvo nailazi na negativan pol, mi uzimamo elektromotornu silu kao pozitiv. Dakle, za ovu konturu imamo samo jednu elektromotornu silu V1 i ona je jednaka, kao što znamo, zbiru svih padova napona koji imamo u toj konturi. Dakle, mi imamo dva otpora, pa ćemo na ta dva otpora imati dva pada napona. Za otpor R3, kao što vidimo, smjer struje I3 se slaže sa smjerom koji smo mi izabrali za našu konturu. Dakle, imali bismo da je pad napona I3 puta R3 i isto vrijedi i za otpor R1. Dakle, struja I1 prati smjer konture koji smo mi izabrali. I imamo još jednu konturu za koju primjenjujemo isto pravilo, a u ovom slučaju, kao što vidimo, smjer koji smo mi izabrali, dakle smjer konture, prvo nailazi na negativan pol, na pozitivan pol. Dakle, zbog ovoga je ova elektromotorna sila E2 negativna. Sljedeće što vidimo jeste da je i smjer struje kroz otpor R2, dakle struju smo odabrali u ovom smjeru, ali naša kontura ide u suprotnom. Dakle, ovaj pad napona je također negativan, dakle I2 puta R2. I ovo isto, da se izvinjavam, još uvijek ne znamo koji znak koristimo, i ovo isto vrijedi i za otpor R3, dakle smjer struje I3 i smjer naše konture su suprotni, pa moramo pisati znak minus, dakle minus I3 puta R3. I ono što nam sada slijedi jeste da iskombinujemo ove tri relacije kako bismo pronašli one informacije koje nam trebaju. Dakle, ono prvo što možemo raditi jeste svakako pomnožiti ovu treću jednačinu sa minus 1 da se oslobodimo ovog negativnog predznaka. Budući da su sva tri faktora po minus. I ono što možemo raditi jeste zamijeniti struju I3 u relacijama 2 i relacijama 3. Dakle, ono što dobivamo nakon uvrštavanja jednačine 1 u jednačine 2 i 3 nakon sređivanja jeste da imamo I1 će biti jednako I1 puta R1 plus R3 još plus I2 puta R3 i E2 je jednako I2 puta R2 plus R3 još plus I1 puta R3. Dakle, ovo nam je sad jednačina 1, a ovo nam je jednačina 2. I kao što vidimo, sada ono što nam je nepoznato su samo struje I1 i I2. I ono što trebamo uraditi jeste iz jedne od ovih jednačina izraziti jednu od struja uvrstiti u sljedeću jednačinu. Dakle, na primjer, možemo iz druge jednačine, odnosno recimo iz prve jednačine, izrazimo I2. Dakle, to će biti I2 je E1 minus I1 puta
R1 plus R3, sve to podijelimo sa I2. I dakle, sada ovu ujednačenu uvrstimo u jednačinu 2. I nakon sređivanja čitave jednačine, kao rezultat dobivamo da je struja I1 jednako 0 ampera, da je struja I2 jednako 5 ampera i da je struja I3 jednako također 5 ampera. I to bi bilo sve za ovaj put.